Ljudi iz Hajduka, ovo je nevjerojatno. Situacija koju nitko nije očekivao upravo je eksplodirala na internetu i svi smo u šoku. Milijunski transfer je na vidiku i to bi moglo promijeniti povijest našeg kluba na način kakav nikad nismo vidjeli. Ne smijete propustiti detalje ove bombe koja je upravo pala pred nas. Slušajte, već neko vrijeme se priča o mogućem odlasku našeg dragog Rokasa Pukštasa. Dečko od 19 godina, koji blista u dresu Hajduka, nalazi se u središtu spekulacija koje bi, ako se potvrde, mogle postati jedan od najvećih transfera u povijesti kluba. I ne pričamo o bilo kakvoj promjeni, prijatelji. Ovo bi moglo potresti cijelu strukturu našeg tima i srca svih navijača. Pukštas, koji se nedavno istaknuo u utakmici protiv Ružomberoka, jedno je od najspominjanijih imena u europskim nogometnim kuloarima. Svi znaju njegov potencijal i kako bi mogao donijeti veliku lovu Hajduku. Ali hoće li naš mladi talent zaista reći s Bogom poljudu? Glasine su sve jače, a ono što čujemo je zapanjujuće. I sam Pukštas je govorio o tome, zar ne? Već je jasno dao do znanja da je još uvijek fokusiran na Hajduk, ali u isto vrijeme otvaraju mu se vrata na drugim mjestima. Zamislite samo da vidimo ovog momka kako piše povijest u nekom drugom timu. S jedne strane, bio bi to ogroman ponos. S druge strane, ogromna gubitak za nas. Je li klub spreman na tako veliki potez? A sada, prijatelji, pitanje koje se nameće. Kako će izgledati uzvratna utakmica protiv Ružomberoka uz sav ovaj pritisak? Hoće li Pukštas još uvijek biti usredotočen na Hajduk ili već razmišlja o svojoj sljedećoj avanturi? Navijači su podijeljeni, a budućnost našeg zlatnog dečka čini se sve neizvjesnijom. Dakle, ako želite biti u toku sa svim što se događa i ne propustiti niti jedan detalj ove sapunice koja je daleko od završetka, odmah se pretplatite na kanal i uključite zvono. Jer kad ova bomba konačno eksplodira, želite biti prvi koji će saznati. Ne skidajte oči s ekrana, jer ova priča tek će izazvati puno reakcija.